Ekran je na najsvjetljivoj postavci koju imam. I evo, čak nije niti neko ekstra sunce vani, a slabo se vidi. Nisam presretan oko toga. Ali bože moj, šta je tu je. Zaboravio sam rukavice ponijet, a ne vraća mi se po njih. No kaciga je bitna. Na sred ceste si ti stani, ti imaš diplomatske tablice i BMW-a. Nema zajebancije s takvom ekipom. Opet nisam žmigavac dao, ali ajde, nema nikoga pa će mi oprostiti nitko. Neugodan je wobble. Buć. Valjda me neće kiša oprat. Prije nego sam provjerio smije li ovaj na kišu, to jest posložio ga da bude takav da smije na kišu. Ne smije ni jedan, ali ja bi bio zadovoljniji da sam ga malo zabrtvio, barem pregledao. Evo. Barem pregledao prije prve kiše na šta to liči i šta mogu očekivati. Krenemo kočiti, bilo zadnjom ili prednjom kočnicom, cijeli romobil se naginje prema napred, volan kreće napred, a sve zato što je suspenzija mekana i suspenzija upada, pritišće se prema dolje, sjeda, cijeli romobil znači bježi napred, naginje se napred, cijeli volan. Malo je po defaultu nagnut prema nazad i onda kad se stisne kočnica, bilo prednja, bilo zadnja, cijeli volan bježi naprijed i skoro se da, do par centimetara. Da, par centimetara je praktički se izravna. Morat ćemo dotegnuti tu suspenziju i to što je moguće prije. Jedino što mislim da nemam klješta s kojima bih to napravio. Ako Kombinirke mi nisu dovoljno dobre, dovoljno velike. Tako da baš bi trebale biti neke papagajke ili rorcange. Zbog te nestabilnosti ne mogu ko sa X10, da je recimo neka rupa na cesti i sad ih hoću zaobići, ne mogu tako brzo manevar napraviti. Možda bi i mogao, ali bi me vjerojatno romobil odbacio u stranu zbog suspenzije. Suspenzija bi utonula i onda bi me bacila nazad. Dok sa X10 nisam imao takvih problema. Lexus RH460, čini mi se da je ovo bio lijep, ali treba ga moći voziti. Evo, 67,6, 68. Sa polupraznom baterijom ili polupunom, kako hoćete. Trebali bi, ko što dodaju nove električne automobile, dodaju zvukove. Dodaju zvukove internal combustion engine-a. Tako bi možda trebali u romobile dodati tu neku opciju sa zvučnikom. Baš je neugodan osjećaj kad krene u oblak. I to samo kad pokušavam ga držati ravnim. Ako se malo nagnem u neki zavoj ili nešto, to se odmah izravna. Baš je neugodno. Stići će mi uskoro i stalak za mobitel, pa ćemo ga nakalemiti na Vortexa i usporediti onda sa GPS-om koliko laže ovaj brzinomjer. Kad lažu svi brzinomjeri, pretpostavljam da će lagati ovaj, a s obzirom da laže i voltmetar, moguće da laže i brzinometar. Dosta više se može volan u stranu okrenuti nego na X10 modelu. Na X10 je ovako negdje, na ovom ide dosta više i ovako negdje na X10, na ovom stvarno ide skoro po 90. Znate kaj vam bom rekel? Ljepše se sa X10 voziti po neravninama. Previše pleše ovaj I onda to postane naporno. Okay.